Drage moje gledateljice i gledatelji, evo dobro je da se mi Hrvati u Hrvatskoj ponekad sjetimo i Hrvata u Bosni i Hercegovini. Naša televizija nastoji to često činiti, ali nije dobro samo ni da ih se sjetimo, nego da se sve više povezujemo, da se brinemo jedni za druge i gradimo toliko potrebno zajedništvo. Pretpostavljam da su to neki od ciljeva manifestacije koja će se 7. i 8. srpnja održati u Zagrebu. A kakva je to manifestacija i nešto više o njoj reći će nam moji današnji gosti. To su fra Stipo Karajca, župni vikar župe Svete Marije Anđelske u Sopnici i gospodin Zdenko Tolić ispred zajednice Gruđana, župljanin iste župe. Dobro nam došli na Laudato televiziju. Hvala lijepo. Fra Stipo, evo vi ste ujedno i glavni inicijator ove manifestacije. O kakvoj manifestaciji je riječ i koji su joj glavni ciljevi? Ovako, u Hrvatskoj već niz godina nekoliko zavičajnih udruga, klubova održavaju svoje zavičajne susrete, kako neki nedjeljom, tako neki u večernjim satima, nazivajući to zavičajnim večerima. Oni koji su bliski nama, bosanskim fratrima, već niz godina govore da bi željeli jako da to bude evo barem tri minimalno ili najmanje zavičaja koji će zajednički obilježiti sjećanja, evo, ljubav, baštinu krajeva. I naravno da evo nekoliko tih zavičaja, sada je ovdje poimenično ne nabrajam, dali su prijedlog, nekoliko puta su bili kod nas i mi smo im rado izišli susret i dogovorili smo prije godinu i pol dana, utvrdili termin, nazvali to da to bude i kulturna i vjerska baština, sjećanje, memorija, s ljubavlju i poštovanjem, evo, da vratimo sva sjećanja, pogotovo na djetinjstva i zrela sjećanja na naše krajeve. Osmislili smo geslo, vratimo nadu zavičaju. Znamo da zavičaji su naši što uslijed ratni nevolje i poteškoća su opustošeni. Jesu iseljeni, rekli bismo nisu raseljeni, nisu izgubljeni. I evo, želimo u ta dva dana doista s poštovanjem i s ljubavlju u što većem broju okupljeni ljudi iz raznih krajeva naše zavičajne domovine BiH ovdje u rodnoj matičnoj domovini Hrvatskoj obilježiti, na neki način vratiti evo sjećanja na sve te vrijednosti i u krugu svojih prijatelja doista na najljepši mogući način vratiti nadu zavičaju i posebno ljudima koji su ostali dolje i čuvaju evo živa sjećanja, možda čuvaju naša ognjišta, možda neka ispaljena, ali doista stameno čuvaju evo naše ognjište i želimo i njima zahvaliti, a naravno i Bogu, što smo doživjeli i dar slobode, dar domovina, dar čovjeka, dar bližnjega, dar dobrog čovjeka. Gospodine Tolić, nije samo stvar ovdje da se mi Hrvati u Hrvatskoj sjetimo i povežemo i ne zaboravimo Bosnu i Hercegovinu, nego da se i Hrvati koji su inače porijeklom iz Bosne i Hercegovine, da ne zaborave svoj zavičaj, svoj kraj. Vi sigurno niste zaboravili svoj kraj. Evo, možete li nam reći zašto je važno da ljudi ne zaborave svoj zavičaj? Pa, ja ću se još malo predstaviti svojim predstavljanjem, lakše ću pokazati te svoje osjećaje. Dakle, rekli ste kako se zovem, dakle, ja sam Zdenko Tolić. Imao sam sreću da sam rođen u jednoj Franjevačkoj župi i da živim sada i radim i djelujem u Franjevačkoj župi. Dakle, Franjevci su me odgojili, profilirali, reći ću, i u meni ostavili duboke tragove, a jedan od tih je i njegovanje ljubavi prema rodnom kraju, prema zavičaju, najprije prema obitelji, prema svom rodnom kraju, prema zavičaju, prema svojoj državi, svome narodu i tako dalje. Zašto je to važno? Pa to su temeljne vrednote našega naroda. Čovjek koji poštiva svoju obitelj, svoj zavičaj, svoj narod, on je jednostavno osuđen da uspije u životu. Da uspije. Kad kažem uspije, onda su to čineći dobra djela, sigurno će doći plodovi toga rada. Mi, Hrvati koji smo rođeni u susjednoj Bosni i Hercegovini, godinama i živimo u Hrvatskoj, ali je potrebno naglasiti, možda se nismo dovoljno integrirali u ovo društvo, u društvo u kojemu živimo. Ovo smatram da je jedan od načina kako ćemo se dodatno zbližiti i kako ćemo napraviti novi iskorak u tom cilju da budemo prepoznatljivi po onim svojim vrijednostima, a koji puno puta nedostaju ovako u globalu u ovim procesima. Zbog toga sam prihvatio ovu inicijativu Fra Stipe, uključio se svesrdno
i evo koliko mogu daću sve od sebe da uspijem. Ako ne uspijem, ispričavam se, ali jednostavno moram, ova priča je osuđena na uspjeh. Vi ste nam u tu svrhu donijeli neke predmete iz svoje kolekcije da imamo i vizualni uvod u tu manifestaciju kulturne, dakle ne samo pokazivanja, nego evo sjećanja, čuvanja kulturne i vjerske baštine Hrvata u BiH. Možete li nam bar ukratko reći što ste nam donijeli sve? Pa evo, na tragu ovoga što sam ispričao, dakle, obitelj je na prvom mjestu, o obitelji neću pričati. Dakle, ja sam otac petero djece i samim tim sam dovoljno rekao. Dakle, selo, rodno selo koje je na izdisaju, potakli smo da se spašavamo. Ja moram naglasiti da moje rodno selo, mi nismo zapravo bili prisiljeni zbog političke, više zbog ekonomskih razloga su ljudi oselili. Selo je ostalo na dva čovjeka i pokrenuli smo priču, selo vraćamo u život, godišnje se organiziramo subotu prije Velike Gospe, kad se okupi preko 200 ljudi iz svih krajeva svijeta. Dakle, vraćamo prvi korak vraćanja nade zavičaju. Ovdje sam donio jedan prospekt, nažalost ne raspolažen više sa više tih materijala, ali evo imam jednu monografiju općine Grude koja je i naš sponsor i pokrovitelj dolaska kulturno-umjetničkog društva Sveta Kata iz Gruda. Jedno kulturno-umjetničko društvo koje je osnovano 2007. godine kad su entuzijasti shvatili da vide da će doći do zaborava, počelo je prijetiti opasnost da će doći do zaborava tih običaja, tih tradicijskih vrijednosti, i vrijedni i dobri ljudi na čelu sa našim fratrima su pokrenili inicijativu. Osnovali smo kulturno-umjetničko društvo koje sada u više uzrasta broji preko 100 članova, 3 generacije, i njegujemo i čuvamo tradicijske vrijednosti kraja. Između ostalog, tu su gusle, diple, lijerica, ja to ne... Evo, to mi je baš na poseban način zanimljivo vidjeti, jer evo, mlade generacije, pogotovo mi ovako koji smo odrasli u gradovima, postoji opasnost da se pitamo što je ovo, vidimo to samo u slikovnicama, koji krave, zaboravimo kako krave izgleda, kako gusla izgleda, pa je baš dobro da ste to donijeli malo, a puno više će sigurno moći vidjeti na danima same manifestacije. I ovdje želim naglasiti naše majke, naše bake uvijek su blagosivale svaki naš korak sa kršćenom vodom, to se kaže kod nas kršćenom vodom i škropaljicom, i uvijek je to donosilo rezultate i plodove. Uvijek smo imali blagoslovljene puteve i to će biti sigurno i ovoj prigodi i ovom slučaju. Frastipo, zadnje vrijeme kad se govori o Hrvatima u BiH, često se ističu, ili barem često do nas dolaze, samo one teške stvari, teške teme, problemi, poteškoće. Ima li naš zavičaj tamo nade? Pa nažalost, evo, napravo, nažalost, na radost, upravo to ćemo pokazati i u ova dva dana ovoga simboličnog projekta, da upravo ima naše zavičaje imaju nadu. Naši ljudi su doista, evo, ko imalo, će biti iskren, dobro namjeren i odgovoran prema onome što kaže i što misli, da su ljudi dolje za velike blagdane, pogotovo župne blagdane, jako ponosni na naš dolazak, na dolazak općenito ljudi, bez obzira odakle su i potekli, odakle su i kamo su otišli. Prema tome, kad vidimo svijetle poglede, radosne poglede, pa naravno i kad su sprovodi, evo, možda mi frati to uočavamo, i kad su sprovodi, oni s ponosom se opraštaju sa osobom, naravno i sa žalošću, ali s ponosom, znaju da je to, evo, smisao kršćanske nade, znaju da je to utjelovljenje Kristove patnje. Prema tome, evo, želimo onim ljudima koji možda, da li iz kojih razloga, ne znamo, prema svom kraju imaju neki otklon, da li je to politički, da li je to osobni, da li je to obiteljski, ali zasigurno naši krajevi imaju nade. Evo, jedan primjer, znači jednog obiteljskog gospodina, jednog čovjeka koji živi u našoj župi, a ima takvi silni primjera iz različitih krajeva, od Kotor Varoša, Banja Luke, Dervente, Bosanske Posavine, Gruda, Širokog Brijega. Znači, ljudi s ponosom, s ljubavlju, s pažnjom, znači, govore i čak se nadmeću, evo i poslije nedeljne mise, opjevavajući, razgovarajući, prenoseći i usmenu i pismenu predaju svojim naraštajima, znači govore s ponosom o svojim krajevima. Prema tome, ako je i postojalo, ako i postoji, ne znam gdje je sve, čak i na stadionima postoji neke razlika, ja držim da evo, ima prostora gdje ljudi evo, možda zaborave na te razlike, otklone iz svojih pamćina, iz svojih riječi i žive sasvim novim životom, opuštenim životom, životom koji nas je pozvao i sam Isus Hrist, a to je da smo u pravom smislu
jedinom smislu braća i sestre. Frastipo, evo vidim ja, Franjevci i dalje neumorno rade na očuvanju te kulturne i vjerske baštine i na potiču ljude na to zajedništvo, da ne zaboravimo i te naše krajeve, ali da i mi kao narod zaista gradimo to zajedništvo. A baš u ovim trenucima i neki poznati Hrvati, nogometaši i treneri također doprinose tom zajedništvu i također mnogi od njih su upravo Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Zlatko Dalić, nadamo se da će biti Zlatko da ćemo 15.7. dočekati utakmicu hrvatske reprezentacije i da će još tih dana kad bude i ova manifestacija, da ćemo biti još u igri za neku zlatnu od tih najsjajnijih medalja. Jel se i vi nadate? Pa evo, upravo, možda i kad smo razgovarali, prije godinu i pol dana, netko iz odbora, a odbor čini negdje 30 ljudi, netko je napomenuo već u to vrijeme da će biti aktualno svjetsko nogometno prvenstvo i da možda nije dobro da stavljamo to u to vrijeme. Dapače, većina ljudi je bila. Rekli su upravo, evo, kao da smo znali, očekivajući da će biti ovako i pozitivan i rekli bismo i očekivan, evo, rekao bi očekivani, uspon nogometne repke i drago nam je da smo, evo, na taj način evo omogućili da se malo Hrvati, malo kršćani, evo mi u domovini Hrvatskoj, a i u susjednoj Bosni i Hercegovini, istinski radujemo i sportskim susretima, i sportskim uspjesima, i vjerskim, i kršćanskim, i zavičajnim, pa i obiteljskim. Evo, nadam se da će i ova demografska slika, koja nije baš najljepša, najpozitivnija, da ćemo negdje naći, evo, i s Božjom snagom, mudrosti, osjećaja, pameti i da će nam čestite majke, djevojke progovoriti svojim unutarnjim osjećajem i da ćemo evo doprinijeti na tom planu da se istinski i radujemo, množimo i na taj način evo postanemo doista evo dio ove planete koji ćemo i s ljubavlju dati svoj doprinos i da će to biti prekrasni dragulji u planeti ovoga svijeta. Pa kad te mlade generacije vide Zdenka i takve primjere s petero djece i više, onda moraju i oni dobiti poticaj za tako nešto. Evo, gospodine Tolić, recite nam malo o programu samom ta dva dana. Pa ova kulturno-vjerska manifestacija se, dakle, sastoji se od jednog dvodnevnog programa koji je zamišljen gotovo pa idealno. Nadam se da će tako biti i realiziran. Program počinje subotu 7. srpnja sastankom sa kardinalom Puljićem i imaćemo zajednički sastanak predstavnici odbora i još pozvani članovi koji će biti tamo nazočni da porazgovaramo sa kardinalom Puljićem. Nakon toga imamo u 21 sat nastup na Katarininom trgu na Gornjem gradu. Tu će proći kulturno-umjetnička društva, pokazat će ono što su pripremili. Nećemo moći sve tu izmjestiti, ograničeni smo sa vremenom, ali će dio toga pripremljenog biti prikazan na pozornici, na ljetnoj pozornici u sklopu Zagrebačkog kulturnog ljeta na Gornjem gradu. A sve ostalo što su se trudili i trude i pripremaju, ostalo će biti prikazano drugi dan poslije svete mise, koja je u 11 sati i koju, kako smo rekli, predvodi kardinal Puljić uz asistenciju mnogih svećenika. Drugi dan sve ostalo će biti prikazano pod šatorom u jednom, nadam se, prekrasnom, nezaboravnom raspoloženju kada ćemo svi imati mogućnost pokazati, svi ćemo moći jednim drugima stisniti ruke, potapšati se po ramenu, reći bravo, ovo je prvi put i ovo tek počinje, ovo će biti jedna nova tradicija. Dakle, nakon mise će biti nastavak tog kulturno-umjetničkog sadržaja? Jasno, nastavak će biti kulturno-umjetničkog sadržaja, ne u nedogled jer to kad bi se pustilo, ali jedno pristup biće omogućeno svima. Ono što je predviđeno da se za pripremljeno, svi će moći to pokazati i nadam se jednom prekrasnom, nezaboravnom događaju u našoj župi. Naša župa, a posebno Frastipe, su zaslužili takvu stvar. On zdušno radi, on zdušno pomaže ovaj program. Preko njegovih leđa se puno toga slomilo, ali ima on snage i sve će to izvući. Bog će mu, dragi, plati. Možemo spomenuti i sve organizatore. Evo, to je Hrvatska matica iseljenika, Udruga bosanskih Hrvata Prsten, Zajednica Hrvata iz Bosne i Hercegovine i župa Blažene Djevice Marije, dakle, u Marijanđelske u svesvetskim osobnicama. Evo, gospodin Tolić je naravno rekao moje ime i prezime. U samostanu Svetog Ilije i u župi Blažene Djevice Marijanđelske još ima i fra Božo Lujić, samostanski gvardijan, fra Zdravko Dadić, župnik i definitor Bosne Srebrene. Mi doista, evo, svi ovi niz desetak godina smo otvoreni svim ljudima, pozivamo i da i odlazimo zajednički na evo izlete, hodočašća u rodne krajeve iz kojih god župa dolazili, a nalaze se u našoj župi. Ono što smo statistički, a to je prigodno blagoslova Božićini obitelji,
ima negdje 35 župa. Znači, mislim da smo obišli neki desetak i otvoreni smo ljudima i doista, evo, sami ste rekli, i zahvaljujem prvo organizatorima koji su spremno, zdušno i dalekovidno ušli u ovaj program, vjerujući, ali bez daljnjega, evo, ako smijem iskoristiti to, bez hrabroga i odvažnoga preuzimanja pokroviteljstva i doista i stvarnoga i novčanoga i materijalnoga, to je državni središnji ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske na čelu s gospodinom Zvonkom Milasom, grad Zagreb na čelu s gradonačelnikom gospodinom Milanom Bandićem. Mislim da bez njihove otvorenosti, iskrenosti, dobre namjernosti i spremnosti mi ovo ne bi mogli dovesti do kraja. I naravno, evo, rekao malo prije, odbor koji se sastaje već zadnjih pola godine intenzivno, skoro i svaki tjedan, ako ne i svaki dan, to su evo, voditelji zavičajnih klubova, udruga. Oni doista evo, sa različitim idejama su doprinijeli da i najmanju nijansu želimo evo, taj dan i ta dva dana pokazati. I mislim da će i duhovno vodstvo na čelu sa uzoritim kardinalom Vinkom Puljićem i, evo, i političkim čelnikom Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, dr. Draganom Čovićem, da ćemo pred njima i svim našim prijateljima, gostima koje želimo, evo i vas pozivamo i ovim putem pozivamo znači, sve vjernike iz kogod krajeva dolazile, pogotovo iz župa BiH, da nam se pridruže i da na bilo koji način evo, doprinesu boljitku, ozračuju, druženju, a naravno da mogu i konkretno pomoći evo, kako god je ljubav domišljata, evo tako je i ostvariva ukoliko se podijeli. Evo, na ovaj način sam želio doista zahvaliti doista iskreno pokroviteljima i organizatorima na povjerenju i evo, nadamo se da ćemo evo, ovi desetak dana evo, privesti to kraju i da ćemo pokazati to u najljepšem svjetlu svoju nadu, da vjerujemo svom zavičaju i da vjerujemo svom čovjeku. Vjerujem da sve informacije koga zanima se nalaze i na web stranici župe. Da, mi smo imali ovih dana pres, otvoreno je na mnogim i portalima i elektronskim mrežama i bit će još ti, naravno, susreta s vama novinarima. Evo, vi vama odmah ovdje zahvaljujemo. Vi ste prvi koji ste nas pozvali izravno. Ima još poziva i doista želimo i vama uspjeh, blagoslov Božji i da doista obiteljska televizija Laudato bude u najljepšem svjetlu. Evo, glasnogovornik, svi oni vrijednosti koje evo, i mi možda nešto i od vas uzimamo, to su obiteljske vrijednosti, to su zavičajne vrijednosti, to su vjerske vrijednosti, to su kulturne vrijednosti, da i zajednički živimo i svjedočimo u svom životu. Gospodine Teolić, Frastipo, hvala vam lijepa na gostovanju. Evo, želim vam uspješnu manifestaciju i sva buduća nastojanja u ovome smjeru. Evo, da gospodin blagoslovi i da zaista svi oni ciljevi koji ste zamislili da se i ostvare. Evo, vi ste to lijepo zakružili, znači čak i ste zazvali Božji blagoslov. Želim da se to zajedničkim naporima i snagama ostvari i hvala i pozdrav svim našim gledateljima pa i slušateljima. I ja zahvaljujem, hvala vam još jedan put lijepo i pozivam sve one koji do sada nisu obavješteni. Svi su dobrodošli na ovu manifestaciju, svi će biti primljeni kao braća naša i bit će, nadam se, vjerujem, uz Božju pomoć nezaboravan događaj. Dragi gledatelji, čuli smo još jedan put ponoviti manifestacija Kulturno-vjerska baština Hrvata Bosne i Hercegovine pod nazivom Vratimo nadu zavičaju. Održat će se 7. i 8. srpnja u Zagrebu, dijelom u župi Blažene Djevice Marije Anđeoske, župa dakle, Sesvetske Sopnice, dijelom na Gornjemu gradu. Posjetite web stranicu župe ili medije u kojima je objavljena ova vijest o manifestaciji. Posjetite ovu manifestaciju, vjerujem da će biti na obogaćenje svima nama, bili mi iz Bosne i Hercegovine ili ne bili. Ono što je još jedna važna informacija, misa koja će se održati u nedjelju 8. srpnja u 11 sati, bit će prenošena izravno na Laudato televiziji, vodi je kardinal Vinko Puljić. Budite uz nas ako ne budete fizički mogli doći u župu Blažene Djevice Marije Anđeoske. Hvala vam što ste bili uz nas, do sljedeće prigode, lijep pozdrav! We'll be right back.